Zamislimo na trenutak mjesto gdje riječ izolacija prestaje biti koncept i postaje opipljivo iskustvo. Zamislite teritorij gdje je najbliži susjed udaljen više od 2000 km, gdje ocean djeluje kao neumoljivi čuvar i gdje svaki val koji se razbija o litice kao da vas podsjeća koliko je čovječanstvo malo u usporedbi s prirodom. Mjesto koje opisujemo je Tristan da Cunha, najudaljeniji naseljeni otok na planetu, enklava gdje život piše vlastitim pravilima i vrijeme kao da je stalo. Na ovom putovanju istražit ćemo kakav je život na ovom mjestu, njegove negostoljubive krajolike, povijest brodoloma, jedinstvenu društvenu strukturu i kulturu koja se pojavila na kraju svijeta. Pripremite se za ulazak na mjesto gdje neobično postaje svakodnevno, a preživljavanje umjetnost koju dijele svi. Najudaljeniji otok na svijetu do Tristana da Cunhe nije jednostavno ući u avion ili ukrcati se na trajekt. Nema komercijalnih zračnih luka ili prirodnih luka koje bi olakšale pristup. Jedini siguran put je brodom SA Agulhas II, koji polazi iz Cape Towna samo nekoliko puta godišnje. 7 dana putnici prelaze Južni Atlantik, poznat po nepredvidivim olujama, gigantskim valovima i vjetrovima koji kao da probijaju kožu. Putovanje nije šetnja. To je test fizičke i mentalne izdržljivosti. Većina putnika provodi sate držeći se za ogradu, osjećajući da će beskrajni i hiroviti ocean odlučiti o njihovoj sudbini. Svaki izlazak sunca pokazuje sivo-zeleno more koje se miješa s nebom teškim od soli, oblaka i prijetnje. Prelazak je stalni podsjetnik da Tristan da Cunha nije za one sa slabim srcem. A onda, 7. dana, između magle i horizonta, pojavljuje se otok. To nije tropski raj s palmama i bijelim pješčanim plažama. To je tvrđava od vulkanskog kamena koja se naglo uzdiže iz mora s vrhom Queen Mary od 2060 metara koji često prekriva njegov vrh kapom od oblaka. Strme crne litice razbijaju se o valove silinom koja impresionira čak i najiskusnije jedriličare. Nema prirodne luke. Putnici se moraju ukrcati na male brodove, zvane jedrenjaci, koji se hrabro kreću morem kako bi ih odvezli do obale, gdje vas jedan pogrešan korak može odvući u hladni ponor. Dobrodošlica na najusamljeniji otok na svijetu je provjera stvarnosti. Ovdje je priroda zakon. Glavno naselje, Edinburgh of the Seven Seas, poznato jednostavno kao The Settlement, mala je skupina niskih kuća od drveta i opeke, obojenih u jarke boje kako bi se kontrastirale s konstantnom sivilom vremena. Nema popločanih ulica, nema semafora, nema restorana. Dominantni zvukovi su huk vjetra i krici milijuna morskih ptica koje se gnijezde na liticama, albatrosi, bornice, pingvini i galebovi. Zrak miriše na sol, vlažnu zemlju i dim iz dimnjaka. Život ovdje ne obilježavaju satovi ili dnevnici, već plime i oseka, vrijeme i lov jastoga, koji diktiraju kalendar i ritmove zajednice. Na otoku živi samo 250 ljudi. Svi poznaju svakoga. 8 glavnih prezimena: Glass, Green, Hagan, Lavarello, Repetto, Rogers, Swain i Patterson. Neprestano se ponavljaju, stvarajući obiteljsku mrežu koja se proteže kroz nekoliko generacija. Svaki razgovor, svaka gesta, svaka odluka obojena je ovom neizbježnom vezom. Nema zločina. Vrata kuća rijetko su zatvorena. Djeca slobodno trče po poljima, igraju se oko jedine anglikanske crkve i odrastaju znajući da će se svaka odrasla osoba u zajednici brinuti o njima. Prava opasnost dolazi od oceana, od oluja i od ekstremnih vremenskih uvjeta, a ne od drugih ljudi. Izolacija je stvorila jedinstven identitet. Tristan da Cunha su odani britanski građani, s portretima kraljice u školi i u administrativnom uredu, ali njihova istinska odanost je otoku i njegovim susjedima. Njihov naglasak je prepoznatljiv. Mješavina viktorijanskog engleskog, južnoafričkih odjeka i riječi koje kao da su zamrznute u vremenu. Dijalekt koji odražava stoljeća izolacije i preživljavanja. Život na Tristan da Cunhi znači prihvatiti da je zajednica više od društvene skupine. To je jedino jamstvo preživljavanja. Svaka obitelj ovisi o drugoj za hranu, medicinsku skrb i održavanje minimalne otočne infrastrukture. Privatnost je ograničena. Osobni život je otvorena knjiga. Ali ta izloženost sa sobom donosi osjećaj duboke pripadnosti, vezu koju oni koji ovdje odrastu ne mogu ponoviti nigdje drugdje u svijetu.
Podrijetlo ove zajednice seže u 1810 godinu, dolaskom Amerikanca Jonathana Lamberta, koji je otok proglasio svojim vlasništvom. Lambert je umro 2 godine kasnije, utopivši se na lovačkoj ekspediciji, ostavljajući za sobom 3 muškaraca koji će postati prvi stalni stanovnici. Prava prekretnica dogodila se 1816. godine, kada su Britanci, zabrinuti zbog Napoleona na Svetoj Heleni, poslali garnizon, a nakon njihovog odlaska, škotski kaplar William Glass, zajedno sa suprugom Marijom Leandertz i njihovom djecom, odlučio je ostati. Njegova je odluka bila jednostavna i monumentalna. Radije ostajem. Od tog trenutka nadalje, naočale su postale temelj tristanskog društva. Povijest brodoloma i doseljenika podrijetlo Tristana, da Cunhe nije bio plan nacrtan na kartama velikih carstava, rođen je iz slučajnosti, očaja i hirova oceana. Sve je počelo 1810. godine kada je Jonathan Lambert, Amerikanac iz Salema, stigao na ove obale s pomalo nerealnim snom. Proglasiti otok svojim osobnim vlasništvom i stvoriti bazu za kitolovce i lovce na tuljane. Ali otok je bio neprijateljskiji nego što je zamišljao. Litice su se uzdizale poput neprobojnih zidova, zima je bila oštra poput noža, a valovi su razbijali svaki brod koji bi se previše približio. Lambert nije dugo živio. Umro je samo 2 godine kasnije tijekom lova, ali 3 njegovih ljudi odlučila su ostati. Postali su prvi stalni stanovnici ovog komada stijene izgubljenog u Atlantiku. Preživjeli su kako su mogli, jedući tuljane, pingvine, njihova jaja, bilo koji korijen koji su mogli pronaći. Svaki dan bio je borba protiv gladi, hladnoće i usamljenosti koja je prodirala do kostiju. Prava promjena dogodila se 1816. godine, kada su Britanci poslali vojni garnizon, zabrinuti zbog Napoleonovog približavanja Svetoj Heleni. Kad su vojnici otišli, škotski kaplar William Glass donio je odluku koja će oblikovati sudbinu otoka. Ostao je, zajedno sa suprugom Marijom Leandertz i njihovom djecom. Nije to bio herojski čin, već praktičan izbor. Više je volio tu usamljenu stijenu od svijeta koji je ostavio za sobom. Obitelj Glass postala bi srce buduće zajednice. Te rane godine obilježila je brutalna štednja. Nije bilo usjeva, voćaka ni domaćih životinja. Zime su se činile beskrajnima, s vjetrovima koji su puhali izravno s Antarktike. Marija će u tim ekstremnim uvjetima roditi još 8 djece, što svjedoči o upornosti tih pionira. Ali pravi motor rasta nije dolazio s kopna, već iz mora. Tristan da Cunha postao je groblje brodova. Brodovi koji su se previše približili njegovim opasnim obalama završili su razbijeni o litice. Svaki brodolom bio je ljudska tragedija, ali za otočane je značio drvo za popravak domova, jedra za izradu odjeće, čavle, alate, stvari koje bi inače bilo nemoguće nabaviti. A preživjeli koji su odlučili ostati donijeli su sa sobom nešto jednako vrijedno. Novo znanje. Tako je otok postao slučajni lonac za taljenje. Talijani, Nizozemci, Amerikanci i Danci, svi su doprinijeli svojim vještinama, poboljšanim tehnikama ribolova, načinima konzerviranja hrane, metodama gradnje. Svaki brodolomnik stigao je s pričama iz dalekih svjetova koje su se miješale s novonastalom otočnom kulturom. Društvo koje je izraslo iz ove mješavine bilo je duboko praktično. Kolektivno preživljavanje bilo je najvažnije. Kad bi brod potonuo, svi bi priskočili u pomoć. Isti susjed koji je spasio mornara kasnije bi mogao pomoći u obnovi kuće oštećene olujom ili se brinuti za bolesno dijete. Suradnja nije bila vrlina, već nužnost života i smrti. Nova prezimena donijela su i biološko olakšanje. S obzirom na to da je otokom dominiralo samo 8 prezimena, križanje u srodstvu bila je stalna prijetnja. Svaki brodolomnik koji je ostao značio je novu krv, genetsku raznolikost i nadu u dugoročni opstanak. Brakovi su slijedili jednostavnu logiku – ojačati zajednicu. Osam prezimena i genetski opstanak. Na Tristanu da Cunhi ljubav i brak nisu samo pitanja srca. To su odluke koje utječu na život cijele zajednice, isprepletene s poviješću, genetikom i samim opstankom.
S jedva 250 stanovnika, 8 prezimena na otoku, Glass, Green, Hagan, Lavarello, Repetto, Rogers, Swain i Patterson, nisu samo imena, to su karte porijekla, tiha upozorenja i alati koji osiguravaju nastavak života na ovoj izoliranoj stijeni usred oceana. Svaki par koji se formira nije samo emocionalna veza. To je dio slagalice pažljivo kalibrirane generacijama, gdje je križanje u srodstvu tihi neprijatelj koji bi mogao ugroziti održivost populacije. Logika je jednostavna, iako se outsideru može činiti hladnom. S tako malo obitelji, svaka zajednica između ljudi s istim prezimenom može povećati vjerojatnost recesivnih genetskih bolesti. Stoga, od malih nogu, djeca uče od svojih starijih ne samo otočke igre i tradicije, već i tko su im daleki rođaci i s kim nikada ne bi trebali formirati par. Bake i djedovi i stariji djeluju kao žive genealoške knjižnice, sjećajući se brakova, djece, unučadi i praunučadi te koristeći to sjećanje kako bi vodili nove generacije. Mladi ljudi odrastaju pod stalnim pogledom zajednice, koja delikatno, ali čvrsto promatra svaku emocionalnu vezu koja se počinje formirati. To nije špijuniranje ili zlonamjerna znatiželja. To je oblik zaštite. Ležeran razgovor u trgovini može se pretvoriti u tihu procjenu genetske kompatibilnosti. Tko razmišlja o braku, koje prezime imaju, je li zajednica sigurna za buduće generacije. Ovaj nadzor zajednice nije uvijek lak za mlade ljude. Često nastaju napetosti između osobnih osjećaja i nepisanih pravila. Netko se može zaljubiti u svog najboljeg prijatelja iz djetinjstva samo da bi otkrio da dijeljenje istog prezimena čini svaku vezu nemogućom. U tim trenucima tradicija se sudara s individualnom slobodom, a emocije postaju tihi izazov, svojevrsni test zrelosti. Učenje prihvaćanja da opstanak zajednice dolazi ispred osobnih želja. Ali nije sve kruto ili nametljivo. Tradicija se prilagođavala tijekom godina. Kada je prezime nedovoljno zastupljeno ili je imalo malo nedavnih brakova s drugim skupinama, zajednica tiho potiče određene odnose. Ne postoje službeni popisi ili naredbe, samo savjeti, razgovori, a ponekad i blagi pritisak koji vode mlade ljude prema izborima koji koriste genetskoj raznolikosti. To je sustav koji funkcionira jer je ukorijenjen u povijesti i kolektivnom pamćenju. Nitko ga ne treba silom nametati. Prihvaćanje je gotovo instinktivno, a otpor, iako moguć, rijetko uspijeva prevladati prešutni konsenzus. Brakovi se također planiraju s obzirom na praktičnost. Na mjestu gdje je svaka ruka važna i gdje je svatko možda potreban za ribolov ili popravak vjetrom zahvaćenog krova, parovi ne moraju biti samo genetski kompatibilni, već i sposobni surađivati u zadacima svakodnevnog života. Zajednica promatra podržavaju li se budući supružnici, dijele li odgovornost i mogu li se zajedno suočiti s izazovima izolacije. Naklonost i strast mogu rasti s vremenom, ali temelj svake tristanske zajednice uvijek je funkcionalnost i opstanak. Sustav s 8 prezimena također je doveo do neobičnih društvenih strategija i emocionalne dinamike. Mladi ljudi uče upoznavati međusobna podrijetla, predviđati buduće probleme i pregovarati o prijateljstvima i vezama unutar tih granica. To postaje igra pamćenja, domišljatosti i obiteljske diplomacije. Zeleni se ne približava previše drugom zelenom. Patterson pažljivo prati kretanje Repetosa i tako dalje. Ova stalna svijest o srodstvu osigurava da se povijest otoka ne izgubi. Svaka generacija pamti pogreške i uspjehe prethodnih, a genetsko i društveno pamćenje postaje vodič za sadašnje djelovanje. Zajednica kao utočište. Sada ćemo vidjeti nešto vrlo zanimljivo. Ispada da je na Tristanu da Kunhi individualnost koncept koji jednostavno ne funkcionira. Ovdje svatko razumije da njihov život, ne samo njihov, već i život njihovih voljenih, izravno ovisi o suradnji i budnosti svih ostalih. To nije lijepa ideja, već surova činjenica koja se manifestira u svakom aspektu svakodnevnog života. Sam otok, sa svojim okomitim liticama, vjetrovima koji paraju kožu i morem koje mijenja raspoloženja u minutama, zahtijeva apsolutno povjerenje među susjedima. Nitko ne preživljava sam. Zajednica funkcionira kao utočište, štit od izolacije i sigurnosna mreža koja održava ravnotežu u okruženju koje nikada ne oprašta pogrešku. Od zore,
Suradnja je vidljiva u gestama i velikim i malim. Muškarci koji idu u lov na jastoge u potpunosti ovise o vještini i pažnji svojih suputnika. U ovim opasnim vodama pogreška može koštati života ili ulova koji hrani nekoliko obitelji. Brodovi uvijek rade zajedno, mreže se provjeravaju kao tim i svaka odluka se raspravlja. Ribolov sam bio bi glup. Ovdje povjerenje nije vrlina. To je osnovni uvjet za preživljavanje. Ova međusobna pomoć proteže se daleko izvan mora. Uobičajeno je vidjeti susjede kako dijele alate, sjeme i praktično znanje u domovima i među poljima krumpira. Krov oštećen olujom popravi nekoliko obitelji u nekoliko sati. Bolesna krava dobiva kolektivnu brigu onih koji znaju osnovne lijekove. Čak i najjednostavniji zadaci, poput premještanja bačve vode, sakupljanja kokoših jaja ili drugih uobičajenih poslova, postaju aktivnosti u kojima je svaki par ruku važan. Suradnja nije altruizam, to je prešutni pakt za preživljavanje. Svaka akcija koristi susjedu, ali i cijeloj zajednici kojoj nije potrebno da itko bude zapostavljen. Odgoj djece možda najbolje ilustrira ovu međuovisnost. U Tristan da Cunha obrazovanje i skrb su zajedničke odgovornosti. Djeca odrastaju okružena odraslima koji im nisu roditelji, ali koji djeluju kao vodiči i zaštitnici. Kada otac ode na more, drugi susjedi paze na djecu dok se igraju na poljima ili u blizini jedine crkve. Privatnost gotovo da ne postoji. Život svake osobe je otvorena knjiga za druge, a ta transparentnost osigurava da se o djeci uvijek brine. Ova međusobna budnost ne stvara ugnjetavanje, već duboku sigurnost i osjećaj pripadnosti, koji vrlo malo mjesta na svijetu može ponuditi. Kada dođe do hitne situacije, solidarnost postaje visceralna i neposredna. Na primjer, ovdje je vrlo uobičajeno da stvari poput iznenadne oluje, teške bolesti ili ribarske nesreće mobiliziraju cijeli otok. Priče o spašavanjima na moru su legendarne. Čuli smo priče o susjedima koji riskiraju svoje živote kako bi spasili druge, radeći zajedno u ekstremnim uvjetima. Na ovom mjestu svaka obitelj zna da bi u nekom trenutku mogli biti oni kojima je potrebna pomoć, a ta svijest jača veze zajednice. Sretni trenuci također odražavaju ovaj duh zajedništva. Rođenja, vjenčanja i godišnjice su proslave koje uključuju sve stanovnike. Festivali nisu jednostavni društveni rituali. Oni su podsjetnici da svaka osoba pripada nečemu većem od sebe. U području zdravstva možemo primijetiti nešto vrlo zanimljivo, jer s jednim liječnikom za cijeli otok susjedi uče brinuti se jedni o drugima, prepoznavati simptome i pružati prvu pomoć. Na primjer, kada netko teško oboli, organiziraju se smjene kako bi se pratio pacijent, nabavili lijekovi i osiguralo da se svakodnevni zadaci nastave. Nitko se ne suočava s bolešću sam, nitko ne podnosi bol sam. Ovaj sustav kolektivne skrbi jednako je važan kao i sama medicina i temelji se na potpunom povjerenju koje otočani imaju jedni u druge. Praktična jednakost je nepisano pravilo, a solidarnost se prevodi u konkretno preživljavanje. Međutim, ova međuovisnost ima svoje psihološke i društvene dimenzije. Na primjer, oni koji ne surađuju, oni koji ne ispunjavaju svoje odgovornosti, ne samo da ugrožavaju živote drugih, već i kompromitiraju vlastiti položaj unutar grupe. Društveno isključivanje bilo bi pogubno na mjestu gdje je svaki susjed bitan i svaki odnos je važan. Stoga suradnja nije samo moralno pitanje. To je mehanizam preživljavanja koji je svatko duboko internalizirao. Dobrovoljna vlada i zajednička vlast. U Tristanu da Cunha koncept vlasti blijedi u nešto potpuno drugačije od onoga što poznajemo. Nećete vidjeti službene zgrade ili političare u odjelima. Ovdje je vlast isprepletena s drugim nitima. Povjerenjem stečenim iz dana u dan, poštovanjem izgrađenim djelima i neupitnom istinom da svi zajedno plutamo ili tonemo. U središtu svega je glavni administrator, figura koja akumulira uloge koje bi inače bile podijeljene između 10 ljudi. On je gradonačelnik, sudac, krizni menadžer i koordinator resursa. Najupečatljivije je to što nitko ne teži ovoj poziciji iz ambicije. Nema posebne plaće, nema privilegija, samo odgovornosti koje teže poput kamenja. Kako se bira? Nema kampanja ili formalnog glasovanja. Zajednica godinama tiho promatra. Cijeni one koji pokazuju smirenost u olujama,
pravednost u sukobima i prije svega sposobnost da ovaj krhki ljudski ekosustav održi na okupu. Njegov autoritet ne dolazi iz dokumenta, već iz tihog pristanka svakog stanovnika. Neposlušnost prema njemu nije samo propitivanje osobe. To ugrožava delikatnu ravnotežu koja održava otok na životu. Kada dođe do sukoba, oko zemlje, resursa ili osobnih svađa, nema odvjetnika ni zatvora. Upravitelj poziva stranke i posreduje. Glavno sredstvo su riječi, razum i sjećanje na prošle sukobe. Najstrašnija kazna nije novčana kazna, već socijalno distanciranje. Na mjestu gdje je svaki odnos vitalan, izolacija je jednaka mnogo strožoj kazni od bilo koje zatvorske kazne. Njegova ruka također upravlja ekonomskom žilavošću otoka, ribolovom jastoga. On odlučuje kada će izaći na more na temelju stanja valova, kako podijeliti ulov među obiteljima i kojim brodovima je potreban popravak. Svaka odluka se raspravlja s najiskusnijim ribarima. Ovdje se autoritet vrši s poniznošću, prepoznajući da je praktično znanje jednako vrijedno kao i položaj. Kada brod stigne iz Cape Towna, te vitalne veze s vanjskim svijetom, on je taj koji nadgleda da je raspodjela zaliha pravedna. Organizira održavanje zemljanih cesta, popravak krova crkve, reakciju na tešku bolest. Njegovo vodstvo mjeri se konkretnim stvarima. Imamo li dovoljno hrane? Jesu li kuće sigurne? Možemo li prebroditi sljedeću oluju? Nevjerojatno, ovdje u Tristanu da Cunhi nema potrebe za policijom jer je svaki susjed čuvar općeg dobra. Međusobni nadzor ne doživljava se kao ugnjetavanje, već kao kolektivna briga. Djeca od malih nogu uče da njihova sloboda završava tamo gdje počinje sigurnost drugih. Svaka osobna odluka ispituje se u posebnom svjetlu. Kako to utječe na mog susjeda? Slabi li ili jača našu zajedničku vezu? Ovaj mentalitet, urezan nuždom, pravi je društveni cement. Transparentnost je apsolutna. Odluke se donose pred svima. Pogreške se ne mogu skrivati iza birokracije. Administrator je stalno odgovoran, ne pred sudom, već pred očima onih koji su mu vjerovali. Nije savršen sustav, što jest, ali stoljećima je djelovao u jednom od najneprijateljskijih okruženja na planetu. Naučio je Tristana da Cunhu da moć nije za dominaciju, već za služenje. Da se autoritet ne nameće, već se zaslužuje. I da prava snaga ne leži u pisanim zakonima, već u neizrečenim dogovorima između ljudi koji znaju da njihov opstanak ovisi o suradnji. Na kraju, vladavina Tristana da Cunhe pokazuje nam nešto duboko. Da kada život doslovno ovisi o svakoj kolektivnoj odluci, ljudi su sposobni izgraditi sustave u kojima je vodstvo služenje, pravda dijalog, a zajednica pravi suveren. Tamo gdje nas ocean prijeti razdvojiti, izmišljamo podržavajuće načine zajedništva. Gospodarstvo Jastoga Sada, recimo vam nešto nevjerojatno. Na Tristan da Cunhi gospodarstvo nema nijansi, fluktuacija ili buke svakodnevnih gradova diljem svijeta. Ovdje nema banaka, nema burzi, nema trgovina punih proizvoda čije se cijene mijenjaju svakodnevno. Ovdje se gospodarski život vrti oko jednog elementa, jastoga. Ovaj dubokomorski rak, nazvan Jasus Tristani, puno je više od hrane. On je okosnica cijele zajednice, jamstvo preživljavanja i osovina koja organizira svaki aspekt postojanja. Ako se pitate kako to funkcionira, pa sve počinje sa zadrugom, ribarsko društvo Tristan da Cunha, koje nije privatna tvrtka ili profitni posao, već zajednički sustav u kojem svi otočani imaju udio. Svaka obitelj doprinosi radom, svaki brod, svaki ulov i svaki dan na moru dio je zajedničkog napora. Ribolov jastoga nije osobni izbor. To je obveza i čin odgovornosti prema svima ostalima. Suradnja nije ideal. To je jedini način da otok funkcionira. Proces je pedantan. Muškarci se izmjenjuju u odlasku na more u brodovima koji neprestano prkose valovima Južnog Atlantika. Svaki ulov se bilježi i obrađuje u malom pogonu zadruge, gdje se jastog kuha, zamrzava i priprema za nekoliko brodova koji će ga prevesti na udaljena tržišta u Južnoj Africi, Japanu i Sjedinjenim Državama. Nema tajni o tome tko radi na kojim brodovima ili kako se teret distribuira. Transparentnost je dio preživljavanja. Svaka ekonomska odluka izravno utječe na živote svih.
Godišnji teret koji stiže iz Cape Towna još je jedna kritična točka. Samo jednom ili dva put godišnje brod prekida izolaciju otoka, donoseći zalihe koje se tamo ne mogu proizvesti, lijekove, gorivo, odjeću, alate, konzerviranu hranu, rezervne dijelove. Istovar postaje kolektivni događaj, svojevrsni ritual u kojem sudjeluje cijela zajednica. Formiraju se ljudski lanci, premještajući sanduke, bačve i vreće s brodova u zajedničko spremište i skladišta. Svaka obitelj čeka svoj red, a svaka se stavka bilježi i distribuira prema svom doprinosu kolektivnom radu. Nema pojedinačnih kupnji ili natjecanja za resurse. Sve se dijeli pravedno. Ova pravedna raspodjela nadilazi jednostavnu logistiku. Ona definira prioritete, oblikuje navike i utječe na osobne odluke. Od načina na koji su brakovi dogovoreni do dnevnih rasporeda rada i odmora, sve uzima u obzir održivost zajednice i ribolova jastoga. Mlada osoba koja razmišlja o braku zna da se njen potencijalni partner mora moći integrirati u ovaj sustav. Svaka osobna akcija mjeri se njenim učinkom na zajednicu. Gospodarstvo nije vanjski faktor, to je nevidljiva sila koja vodi život na otoku. Trampa ostaje sastavni dio ove minimalne ekonomije. Iako neka roba stiže u teretu, postoje svakodnevne razmjene. Šišanje za 12 jaja, popravak krova za dodatnog jastoga, vreća krumpira za ribolovni alat. Novac nije potreban za život. Prava valuta je korisnost i suradnja. Svaka obitelj ima svoju malu parcelu zemlje, svoj krumpirov vrt i nekoliko kokoši ili mliječnih krava kako bi nadopunila svoju prehranu. Samodostatnost je ograničena, ali bitna. Ribolov jastoga osigurava resurse potrebne za kupnju onoga što se ne može proizvesti, a trampa popunjava praznine koje je ostavila priroda. Ali ova ekonomija temeljena na jednom resursu ima krhku stranu. Jastoga je nemoguće zamijeniti, a svaka prijetnja njegovoj populaciji, bolest, klimatske promjene, pogreška u upravljanju, mogla bi izazvati trenutni kolaps. Cijeli otok ovisi o moru koje je i opskrbljivač i neumoljivi sudac. Svaka kolektivna odluka, svako pravilo zadruge, svaka promjena u ribolovu osmišljena je kako bi se smanjili rizici i osiguralo da godine koje dolaze budu održive kao i one koje su već prošle. Svakodnevni život i obrti. U Tristanu da Cunha život slijedi vlastiti ritam, gotovo stran modernom svijetu. Nema prometa, nema žurbe, nema ekrana koji diktiraju vrijeme. Ovdje je zora najpouzdaniji znak da sve ponovno počinje. Kad sunce jedva izađe nad oceanom, cijeli se grad budi. Muškarci kreću prema brodovima ili tvornici za preradu, dok se žene brinu o kućanskim poslovima i brizi za životinje. Nema formalnih poslova ni fiksnih plaća. Svatko doprinosi onome što zna, a cijela zajednica ima koristi. Za vrijeme ribolova, brodski motori prekidaju tišinu prije nego što se nebo potpuno razvedri. Ribari se suočavaju s promjenjivim morem, gdje ih loša struja može koštati cijelog dana ili čak života. Žene u međuvremenu rade na poljima krumpira, koja su poljoprivredno srce otoka. Svaka obitelj posjeduje malu parcelu, a poljoprivreda tamo nije samo pitanje hrane. To je gotovo čin vjere. Tlo je surovo, a vrijeme nepredvidivo, ali bez tog krumpira Tristan ne bi preživio. Za vedrih dana u daljini se vide pogrbljene figure kako okreću vlažnu zemlju, dok djeca trčkaraju između redova, pomažući u žetvi onoga što zemlja nudi. Posao ne završava kada se vrate kući. Uvijek ima nešto za popraviti. Krovovi koji se podižu na vjetru, ograde koje se savijaju na vlazi, motori koji se kvare bez upozorenja. Ruke ovdje ne smiju biti nespretne. Svatko zna pomalo o svemu, jer na tako izoliranom otoku nema mjesta za specijalizaciju ili luksuz pozivanja stručnjaka. Svatko tko ne nauči popraviti vrata ili sašiti jedro, prepušten je na milost i nemilost drugima. U pogonu za preradu zrak miriše na sol i stalan rad. Tamo se jastozi čiste, važu i pakiraju za kasnije putovanje u Južnu Afriku. To je kolektivni i ponavljajući rad, ali i jedna od rijetkih izravnih veza s vanjskim svijetom. Svaka kutija označena imenom zadruge podsjetnik je da otok, iako malen, ima vrijednost koja nadilazi njegovu geografiju. Dani su dugi, ali osjećaj za vrijeme je zamagljen.
Ovdje satovi staju više iz navike nego precizno. Nije važno vrijeme, već svjetlost, vrijeme, stanje mora. Ima dana kada nitko ne radi, jednostavno zato što ih oluja spriječava i nitko je ne dovodi u pitanje. Priroda ostaje jedini autoritet koji svi poštuju. Obrazovanje zauzima posebno mjesto u ovoj rutini. Djeca pohađaju malu školu gdje uče osnove, ali i vještine koje će im zaista trebati. Jedrenje, poljoprivreda, ribolov i briga o životinjama. Nema sveučilišta niti planova za studiranje u inozemstvu osim nekolicine. Većina zna da im je sudbina na otoku i uče ga voljeti bez idealiziranja. Društveni odnosi grade se i u svakodnevnom životu. U sumrak se obitelji okupljaju, a susjedi dijele kruh, priče i piće. Nema barova ni kina, ali postoji društveni život koji opstaje u jednostavnosti. Rođendani, rođenja i sprovodi događaji su za cijelo selo, jer je svaka osoba dio zajedničkog tkiva. Uloge muškaraca i žena, iako tradicionalne, nisu krute. Žene sudjeluju u gospodarstvu, poučavanju i donošenju odluka u zajednici. Na otoku gdje je svaka ruka važna, rodne razlike se zamagljuju pred nuždom. Važne odluke, poput popravka broda ili planiranja godišnje otpreme tereta, često zajednički donose lokalno vijeće i obitelji. Zanimljivo je da je na ovom otoku slobodno vrijeme rijedak luksuz. Neki građani posvećuju se stolarstvu, drugi izrađuju male rukotvorine koje prodaju povremenim posjetiteljima. Neki čak sviraju instrumente ili uvježbavaju zborove u crkvi. Glazba i religija emocionalni su stupovi zajednice, jer su to stvari koje ublažavaju monotoniju i daju smisao čekanju. Vrijeme, uvijek nepredvidivo, nameće vlastiti red. Vjetroviti dani koji zveckaju prozorima, noći bez mjeseca gdje se čini da ocean guta zvukove. Tih dana otok se povlači u sebe. Obitelji pale svoje kamine, a cijelo selo čini se kao jedan organizam, dišući u ritmu s vatrom i kišom. Tradicije, kultura i slobodno vrijeme. Sada je vrijeme da se udubimo u kulturu i tradicije Tristana da Cunhe. Ovdje tradicija nije relikt prošlosti, već alat za preživljavanje. Na mjestu gdje je izolacija dio krajolika, očuvanje običaja postaje način podsjećanja da čovjek nije sam. Glazba zauzima posebno mjesto. Mještani često sviraju svoje instrumente i pjevaju lokalne pjesme. Mnoge od tih pjesama potječu od prvih škotskih i talijanskih doseljenika, iako su s vremenom pomiješane s novim tekstovima, koje su napisali sami otočani, a koji govore o brodolomima, čekanju i nemogućim ljubavima usred oceana. Plesovi također čuvaju nešto od te mješavine baštine. Tijekom proslava, posebno za Božić ili Kraljičin dan, mještani organiziraju plesove koji kombiniraju tradicionalne europske korake s improviziranim ritmovima. Nije važno ako netko ne pleše dobro. Važno je sudjelovati. Na mjestu gdje se obitelji poznaju generacijama, sram brzo nestaje, a ono što ostaje je smijeh, zajednički umor i osjećaj pripadnosti nečemu što nadilazi imena. Svečanosti su rijetke, ali svaka se intenzivno proživljava. Najiščekivanija je novogodišnja zabava, koja obično traje nekoliko dana i okuplja cijeli otok. Pripremaju se posebna jela, peče se kruh s grožđicama i organiziraju se igre na otvorenom. Djeca čekaju vatromet, nekoliko njih, donesenih posljednjim brodom iz Južne Afrike, kao da je čista magija. U tim noćima cijeli otok blista i iako su odjeci mora još uvijek prisutni, na trenutak se čini da svijet nije tako velik ili tako daleko. Sport, u međuvremenu, služi kao još jedna točka jedinstva. Nogomet je neosporni kralj, iako su momčadi male, a teren poplavljen svaki put kad pada kiša. Nema liga ni staklenih trofeja, ali postoji istinska strast. Utakmice se ne igraju radi natjecanja, već da bi se održala kolektivna energija. Mladi trče bosi, stariji navijaju s obale i svi se na kraju smiju, bez obzira tko pobjedi. U Tristanu slobodno vrijeme nije kao u ostatku svijeta. Nema kina, nema trgovačkih centara, nema barova osvjetljenih neonskim svjetlima. Ali ima vremena, i to je dovoljno. Vrijeme za šetnju među liticama, promatranje leta albatrosa ili sjedenje uz more ne radeći ništa. Tišina, koja bi drugdje bila neugodna, ovdje postaje stalni pratitelj, gotovo stari prijatelj. Najstariji običaji prenose se prirodno,
bez priručnika ili formalnih rituala. Stariji uče mlade kako graditi zamke za jastoge, kako razlikovati vrijeme po boji oblaka, kako popraviti slomljeno jedro ili kako zapaliti vatru mokrim drvom. To su vještine koje se ne uče u školi, ali koje održavaju život. Svaka gesta ima značenje. Kako vezati uže, kako sušiti morske alge za stoku, kako se kretati u magli. Obrazovanje je ovdje živa baština. Folklor, s druge strane, ima intimniji ton. Pričaju se priče o brodolomima, brodovima duhova i izgubljenim dušama koje lutaju liticama. Djeca slušaju otvorenih očiju, negdje između fascinacije i straha. Odrasli se smiješe, znajući da svaka priča sadrži zrnce istine ili barem upozorenje. Ove legende, prenošene oko vatre, služe očuvanju kolektivnog sjećanja, daju prošlosti glas koji nikada ne blijedi. Postoje i mali rituali koji, iako jednostavni, nose simboličnu težinu. Na primjer, kada netko gradi novu kuću, susjedi pomažu u podizanju zidova, a kada je gradnja završena, svi dijele obrok. Ovaj običaj, više od slavlja, obećanje je međusobne podrške. Isto vrijedi i za rođenja ili vjenčanja. Cijela zajednica sudjeluje, jer na otoku gdje nitko ne može nestati bez traga, nečiji život uvijek utječe na drugi. Ipak, unatoč toj vezanosti za prošlost, otočani ne žive okrenuti leđima sadašnjosti. Mnogi koriste radio, neki imaju ograničen pristup internetu, a mladi, kada mogu, slušaju modernu glazbu ili prate međunarodne utakmice. Ali sve je to sporedno. Bitna stvar se i dalje događa na istom mjestu kao i uvijek. Oko stola, uz toplinu vatre, uz smijeh i glasove koji se miješaju dok ne izblijede u noći. Žene, seksualni odnosi, veze i stavovi. U Tristanu da Cunhi žene su tiho središte svega što se događa. Ne govore to, ne traže to, ali bez njih otok ne bi funkcionirao. One su te koje održavaju ritam života, koje drže kuće kada vjetrovi bjesne i koje, mješavinom karaktera i nježnosti, spriječavaju raspad zajednice. Na otoku gdje sve ovisi jedno o drugome, žene od djetinjstva uče biti čvrste, praktične i prije svega strpljive. Fizički, većina dijeli osobine koje spajaju europsko podrijetlo prvih doseljenika s generacijama života u Južnom Atlantiku. Svjetla ili smeđa kosa, preplanula koža, oči koje mogu biti zelene poput mora ili sive poput magle. Nema umjetnih dijela, nema mode koja se mijenja svake sezone. Ovdje se ljepota ne mjeri ukrasima, već snagom koju prenose istrošene ruke, spokojem koji dolazi iz spoznaje da ste dio nečeg većeg od sebe. Žene iz Tristana imaju ruke koje znaju sve. Krpati mreže, upravljati brodom, liječiti životinju ili tješiti dijete. Njihov posao teče tiho, poput plime i oseke, ali upravo je to ono što održava život na otoku. Ne podižu glas da bi se žalile. Razumiju da je na ovom komadu stijene izgubljenom u Atlantiku žaljenje luksuz koji si ne mogu priuštiti. Kad se muškarac razboli, bez problema zauzimaju njegovo mjesto na ribarskom brodu. Ako susjedi treba pomoć, već kucaju na njezina vrata. Ta sposobnost prilagodbe bez drame donosi im poštovanje koje nitko ne osporava. U ljubavi Tristan ne dopušta pretvaranje. Sve se poznaju od djetinjstva. Igrale su se zajedno istim stazama, dijelile istu učionicu. Romanse ne počinju složenim spojevima, već pogledima razmijenjenim tijekom berbe krumpira ili plesovima na festivalima zajednice. Zaljubljuju se u one koje su gledale kako odrastaju, s licima koja odražavaju istu povijest. Malo po malo počinju shvaćati da će njihova budućnost biti nepovratno povezana, ne iz obveze, već zato što srce bira između nekoliko opcija i često donosi pravu odluku. Brak je ovdje više pakt nego neobuzdana strast. Kada se par odluči ujediniti, razmišljaju o kontinuitetu svojih obiteljskih imena, demografskoj ravnoteži i dodavanju vrijednih ruku zajednici. Ali iz te praktičnosti proizlazi duboka naklonost, netaknuta usponima i padovima vanjskog svijeta. Majčinstvo dolazi poput proljeća, u svoje vrijeme. Žene odgajaju svoju djecu mješavinom slatkoće i čvrstoće koja zbunjuje strance. Djeca brzo nauče biti korisna, poštovati more, cijeniti ono što imaju. Majke, gestama više nego govorima, prenose nepisane zakone koji su ovu zajednicu održavali
živom stoljećima. Emocionalno, ove žene posjeduju otpornost koja kao da dolazi iz drugog doba. Vidjela sam majke kako se opraštaju od svoje djece koja su odlazila u Južnu Afriku na studij sa sjajnim očima, ali ravnim leđima. Pišu pisma koja stižu mjesecima, spremaju isječke iz novina i održavaju veze živima na daljinu. Njihova ljubav ne zahtijeva razmetljivo pokazivanje. Ona se pokazuje u upornosti, strpljivom čekanju, u znanju kako izgubiti bez odustajanja. U njihovim svakodnevnim interakcijama, kodeksi pristojnosti, koji su se negdje drugdje izgubili, i dalje postoje. Muškarci prvi pozdravljaju žene, daju im prednost prolaza i cijene njihova mišljenja. Bračne nesuglasice rješavaju se u privatnosti doma. Iznošenje istih na vidjelo smatralo bi se nepristojnim. Iako u posljednje vrijeme, uz satelitski internet i sporadične posjete istraživača, neke mlade žene počinju postavljati pitanja. Ne žele napustiti otok, ali žele razumjeti što se krije iza njihovog horizonta. Zajednica, mudro, odustaje od prostora. Sada žene sudjeluju u ribarskoj zadruzi, daju svoja mišljenja o školi, a njihov glas se računa u važnim odlukama. Svi prešutno prepoznaju da Tristanova stabilnost uvelike ovisi o njima. Parovi, unatoč nedostatku fizičke intimnosti, njeguju suučesništvo koje nadilazi riječi. U sumrak, kada sunce obasjava ocean zlatnom bojom, mogu se vidjeti kako šetaju šljunčanim stazama. Hodaju zajedno u tišini, jer nakon toliko godina dijeljenja radosti i tuga, više ne trebaju govoriti da bi se razumjeli. U svijetu u kojem je sve oskudno osim vremena, ljubav se pročišćava, postajući jednako bitna kao zrak koji udišu.